Sinu Božijem slobodnom. Galilejče čudesni, otkrivaš mi bitne stvari. Dok smo s tobom, otvoreno nam istinu govoriš. Ti, koji imaš svu slobodu Božiju kao sin, bit ćeš predan u ljudske ruke. Mi ćemo te ubiti, dopuštaš da ti oduzmemo život, ja svojim grijehom. Ali u treći dan ti ćeš ustati, dići ćeš se uskrsnuti. Zašto se onda silno žalostim na tu objavu? Zar ne slušam do kraja, zar ne shvaćam pobjedniče slavni nad grijehom i nad smrću? Živiš u našemu svijetu, gospodine, ovdje institucije ubiru svoje. Hramski poreznici znalački pitaju Petra, starosjedioca u gradu u kojemu si se nastanio. Ispituju da možda ne izbjegavaš platiti propisane dvije dnevnice za jeruzalemski hram. Petar spremno daje odgovor kojim će zaštititi tebe, svoga učitelja. I kad je već ušao u svoju kuću, preduhitruješ ga, ne daš mu da svojim novcem plaća i za tebe, tumačiš i poučavaš, gledaš na zemaljska carstva i naše poreze i pitaš svoga dobroga Šimuna za mišljenje, razgovaraš s njime. Neće kralj od svoga sina, princa, ubirati davanja. Od drugih obitelji, od njihove djece naplaćuje, ti si sin oca koji kraljuje uvijek i do vijeka. Dom oca tvojega, dom molitve za sve narode i tvoj je prostor oca tvojega u kojemu ti je biti. Ti si slobodan od obveze plaćanja, ti si božanski slobodan. Ali u svojoj slobodi, drage volje, platit ćeš ne tek hramsku pristojbu, nego i neprocjenjivu cijenu spasenja. Sama sebe daćeš u križu i uskrsnuću, kako si upravo najavio, da nas oslobodiš od naših sablazni i posrtaja, naših padova, da nas otkupiš, otkupitelju. A već sada pokazuješ pred prvakom apostolom svoj božanski uvid, koji zna što je sa svakim parom vrapčića i svim ribama morskim, sa svakim ljudskim novčićem. To je naš novac, važan je i vrijedi točno onoliko koliko vjerujemo u njega, koliko se razumijemo i pouzdajemo u njega i bavimo njime, koliku smo mu vrijednost pripisali. Pravo će se čudo zbiti, iskusan ribar bacit će udicu i uhvatiti prvu ribu. Kad gle, u njoj kovanica taman da podmiri hramsku taksu za dvije osobe. Smireno nalažeš Petru da uplati za vas dvojicu. Blago meni, kad bar nešto malo mogu i ja platiti za tebe, Isuse.